Dobrodošli na naš novi video. Danas govorimo o svetkovini uznesenja Blažene Djevice Marije ili u narodu, kak se još kaže, Velika Gospa. Velika Gospa je svetkovina uznesenja Blažene Djevice Marije na nebom. Slavi se 15. kolovoza svake godine. Taj je dan i državni blagdan u Republici Hrvatskoj, ako niste znali. Sve crkovine rade. Prema katoličkoj teologiji, Marija je uznesena na nebo dušom i tijelom. Nauku o Marijinom uznesenju na nebo proglasio je Papa Pio XII. 1. studenog 1950. godine. U apostolskoj konstituciji silno darežljivi Bog. Iznio je razloge proglašenja dogme. Tome prethodi duga tradicija, stara gotovo kao i samo kršćanstvo. O Marijinom uznesenju pisali su među ostalima kršćanski autori sveti Bernard iz Clairvaux, sveti Anton Padovanski i drugi. Štovanje. Na svetkovinu mnoštvo vjernika hodočasti u mnogobrojna marijanska svetišta. Kao što recimo mi imamo Remete, pa imamo Vepric, pa imamo Lurd, dobro, to su dalje, udaljena mjesta, pa imamo Mariju Bistricu, pa di još imamo, dobro. Blagdan se slavi u velikom broju država, ponajviše u Europi i Južnoj Americi. Održavaju se procesije i festivali. Anglikanci i Luterani slave blagdan, ali bez službenog spominjanja riječi uznesenje. Evo, dragi moji, to bi bilo ukratko. A mi ovoga mjeseca zatvaramo naše katoličke videe i nastavit ćemo u 9. mjesecu sa novim katoličkim videima. Da, s ovim videom zatvaramo ovu godinu, to jest za ovaj dio godine. Mjesece videe i započinjemo u 9. odnosno 10. mjesecu, zavisi kad nam prvi blagdan dolazi. Ili svetkovina. Mislim da će biti 9. ali do tada nam lijepo uživajte i veselimo se idućim susretima. Naravno, naši videi će ići dalje, ali sad gasimo ove jače videe kao što su životne teme pa katolički videi do 9. mjeseca. Da. Naravno, mi opet što se tiče tih tema i katoličkih videa počinjemo 5. rujna pa nadalje, tako da ih možete redovno očekivati i izlazit će malo u boljem tonu, možda ćemo čak probati metnut mali neki podlogu glazbenu i to sve, tako da će i ti videi dolaziti do nekoga izražaja. Radimo na tome da izdignemo i tu svijest što se tiče naše katoličke vjere. Gledajte, svaka vjera ima svoje značenje, nijedna vjera relativno nije loša, samo zavisi od čovjeka do čovjeka kako ju on konzumira. Tako da, eto, mi se vidimo u 9. mjesecu. Šta drugo reći, mi snimamo i dalje videe, vidjet ćete i sve, samo ova dva glavna videa će biti trenutno ugašena do 9. mjeseca. A u 9. mjesecu to je možda u planu da eventualno, ako uspijemo dogovoriti do 10. mjeseca najkasnije svećenika, da bi imali u kanalu nekog, ali to ne mogu obećati jer ne znam kako će to biti, s obzirom da je početak školske godine i da imaju i vjeronauke i počinje u 10. i akademska godina. Tako da ima i vjeronauke za mlade i priprema za prvu priče, za sve to nešto. Kako vjeronauci moraju ići, župni i sve, tako da su i po župama. Obveze župnika imaju velike, tako da pitanje je hoćemo li uspjeti. Ja se nadam da ćemo uspjeti, tako da i ovim putem pozivam svećenike da se jave. Da, evo, da odu, da ako imate vi kojeg da nam preporučite, jako rado ćemo prihvatiti vaš prijedlog. Da.
Svi ste dobrodošli, sponzori svih firmi, svi ste jako dobrodošli. Eto šta reći, na more idemo, more financiramo sami, tu sponzorstava nema, sve drugo financiramo sami, sponzorstava nema. I eto, u 9. mjesecu imamo 1-2 teška projekta, to ćete vidjeti sve naknadno. Šta drugo reći, eto, tako je kako je. Kažem, s ovim videom smo zaključili za sad do 9. mjeseca. Pa se vidimo u sljedećem naknadnom redovnom videu, kako idu redovni videi. Ovi će, bit će i sad na moru, dok budemo, bit će puno videa. Biće puno videa. I šta drugo reći, videi koji su bili, recimo, kao što je bila Nova godina, Silvestrovo, pa Sveti Ivan. Uglavnom, ove se vide znači, katoličke što se tiče. Oni se neće ponavljati. Oni se neće ponavljati koji smo snimili, ali možete na te blagdane iduće godine njih se sjetiti, pogledati ih i to. A bit će novi blagdani. A ovdje mislim da ćemo ove godine čak snimati i Svetu Luciju, jer nismo imali Svetu Luciju. Mislim da nismo, da. Dolazi, nju ćemo snimiti Sveta Lucija. Znači, nećemo snimati više Sveta 3. Ne, pa ove videe se što nismo, što smo snimili ove godine, to znate da nećemo snimati, nek će dalje dolaziti kak blagdani dolaze. Tako će se dalje snimati videi, za to će se na početku godine napraviti raspored. Čak će biti neki obvezatni malo jači spomendani će se ubaciti, pa će se snimati. Tako da će biti, dalje ostaju blagdani, svetkovine kao obavezno, a spomendani obavezni, to će se onako znači, po potrebi ubaciti. U idućoj godini dolazi nova serija katoličkih videa. Da. Tako da znate, znači ako smo imali Sveta tri kralja, ove godine dolazi, nego dolazi blagdan iza njega ili prije njega, tako nebitno. Znači da mi napravimo jednu veliku formu da. Na kanalu, da bude i napravljeno kao video zapis ili video materijal. Tako da u nastavku godine, ovo što sam spominjala svećenika, ako uspijemo dobiti svećenika, ako uspijemo dogovoriti s kojim svećenikom, ja sam razmišljala, pa nam možete pisati u komentarima, možete nam pisati u DM ovoga našeg Instagrama, da bi kao biblijsko napravila nešto u smislu da bi jednomjesečno bio svećenik, da bi se čitala Biblija od početka do kraja, ali ne kao što ste čuli možda negdje na radiju ili tako, nego što bi se čitalo, recimo, jedan dio da se pročita, recimo 15 poglavlja, jednih poglavlja, od početka do kraja bi se znači čitala Biblija, pa bi onda recimo svećenik došao i objasnio drugi dio, šta je, ili tu cijelu knjigu opisao šta se radi, već bi vam rekli na vrijeme kako bi se to radilo, pa ako vam se to sviđa, takav vid snimanja, slobodno nam komentirajte, recite što želite. Vidim da su katolički videi za sad gledani, kako zadovoljna sam s time. Evo, drago mi je da su se počeli malo i povisivati. Tak. Ako Bog da, možda će biti jedan put na mjesec i krunica. To ćemo sve vidjeti, nećemo sad ništa preuveličavati i forsati, nego ćemo vidjeti kako... Pa ćemo polako ubacivati do kraja godine, imamo još od 9. mjeseca, 3-4 mjeseca, da, tako pa... A mi se vidimo. A početkom sljedeće godine će već onda biti i ozbiljniji, malo će, vjerojatno ćemo uspjeti dobiti, ja vjerujem, nekog svećenika, ako uspijemo dobiti, ali ja se nadam da hoćemo. Tako da, evo, dala sam tome malo da se još razradi plan, pa evo. Ništa.